Žicu iz dalmo je ispuštena, što je poznato kao efekt spužve. Zato rijeke mogu teći u svim moćim dobima. To je temeljni prirodni proces o kojem ovisi Panamski kanal. Thank you.
Pretpostavljalo se da je taj golemi resurs neiscrpan. Čak su i mnogi znanstvenici govorili da ribolov nema velikog utjecaja, jer se zalihe neće iscrpiti ribolov. Ali nitko zapravo nije znao kako se...